Dobrodošli na 55. Biznis Cafe. Danas su s nama ljudi doista iz cijele Hrvatske, iz Istre, iz Dubrovnika, iz Banja Luke, iz Sarajeva. Meni je uvijek zanimljivo da ljudi koji su iz Hrvatske uvijek me prvo postavljaju pitanje zašto si tu. Što se to desilo i nešto si krivo napravio. Ja nisam kriminalac iz Kanade da tu se skrivam. Ali ja uvijek neko misle negdje, na englesku bi se rekla, grass is always greener at your neighbors. Mislim da onaj ko je vidio svijet i zna kako živjeti u Kanadi, u Americi, drugdje u Europi, nije to lako, nije ni lako u Hrvatskoj, ali isto tako kvalitete života za mene osobno i znam puno prijatelja koji su isto tako se vratili odlučiti tu živjeti. Svi smo procijenili da kvalitete života je na jedan visoki nivou u Hrvatskoj. Psihološka motivacija, ne znam, do neke mjere je to urođeno, da toliko vjerujem u svoju ideju da jednostavno i kad ne ide, uvijek imam to neku dugoročnu viziju ispreda. Mislim, puno poteza neće uspjeti, puno odluka će biti krivih, ali to ne znači da ta konačna vizija nije dobra. Koje su to neke karakteristike nužne za uspjeh? Šta je to što čini nekog da bude uspješan poduzetnik? Pa ja bih rekao prvo upornost. Ako se nešto može vidjeti kod svih, to je nevjerojatna upornost. Naravno i vizija. Oni imaju viziju i onda upornost i ne odustaju. Šta god da se desi, je li im dobro, je li im loše, je li im fali funding, oni uporno idu dalje. Govorili su svi na početku da je nemoguće raditi auto u Hrvatskoj, Da, bilo je šanse da uopće danas budemo tu gdje jesmo su bile nikakve i vjerojatno su bile 0,1% na početku pa su malo nešto rasle. Danas vjerujem da su i dalje ispod 50% da dođemo do nekog uspjeha, znači profitabilnosti, dugoročne održivosti, bla bla. Ali ja smatram da je stvarno čudo što uopće postojimo i što smo danas tu gdje jesmo. Što je stvarno razlikuje po meni uspjeh od neuspjeha i execution. Stvarno odradiš, sjedneš i napraviš rad. Sad zvučim već ko Bandić. Delat. Idemo delat. I to je ono što je meni u glavi.